li bolje postiti tri bijela dana ili ponedjeljak i četvrtak? Ne može se to mjeriti. To se može mjeriti. Svaki ibadet ima svoju nagradu. I svaki ibadet je vrijedan za sebe. Je tako? Poslanik sam kada je oporučio post tri bijela dana, oporučio ga je, znači, jer ovdje imaš dizanje dijela, ovdje su post tri dana, a vamo su dva dana, a post tri dana je veća nagrada od dva dana. Pa sve treba čovjek da čini. Odaberi sebi, znači, nešto što možeš činiti i što ćeš stalno raditi. I znači, kod Selefa je našeg bilo poznato da nisu počeli jedno dijelo, pa ostavi ga. Pa pređe na drugo. Pa 15 dana pa ga ostavi, pa pređe na treće. Kaže, čak je neka ulema bilježi da su mrzio, da je Selef mrzio taj televun, to mijenjanje boja. Kad počneš jedan ibadet raditi, počneš gledati duha namaz, nemoj ga ostavljati. Nemoj danas duha, sutra noći namaz, prekostra istihar, tamo nakon toga, posebno nekakvu na filu, nakon toga sunilu vudu, pa ostaviš godinu dana, uzmi sebi jedan ibadet, idi naprijed. Kad se osjetiš jakim i leđa ti jaka, natovari sebi još. I opet ideš. I kad ojačaš, opet. Ali nemoj raditi jedan ibadet pa ga ostavljati. Zato kad se neko opredijeli da postavi ponedjeljak i četvrtak, drži to. Taman zapostavio neke sunete da je tamo rijeđe koristio, ali taj što si uzeo, idi naprijed sa njim. To je bolje nego znači da čovjek, jeli, govorio svakako, nismo kazali, treba ostaviti druge. Ponekad da se čine. To je bolje znači nego da mijenjamo.